niko nije čuo za Tokića, taj ne živi u civiliziranom svijetu. Tokić je jedna institucija koji je sa svojom upornošću, sa svojim smislom za potrebe širokih automobilskih masa našao jednu formulu koja nije mogla omanuti. Ja mu čestitam od sveg srca i ja sam njegov vjerni klijent. Šta god treba za auto, samo Tokić i niko više.